Hvala vam lijepo. Dakle, evo, najljepše vas pozdravljam i zahvaljujem na dolasku. Tema je iznimno važna, stoga je vaš interes i razumljiv. Kada govorimo o najvažnijem društvenom i političkom projektu u Republici Hrvatskoj. Pozdraviti ću evo tu ravnatelja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, svoje državne tajnike, ravnateljice i ravnatelje ustanova, moje posebne savjetnike i svi smo tu da vam na neki način prezentiramo našu ideju o ozdravljenju hrvatskog zdravstvenog sustava. Da smo u malo neformalnijem druženju danas tu, sigurno bi naš razgovor započeo sa pitanjem kako si, kako je zdravlje. Inače, sam, s obzirom da sam zdravstveni profesionalac, stalno govorim kada se upraštam od nekog, najvažnije zdravlje i samo zdravlje. U ovim trenucima svjedočimo nekim dobrim, ali isto tako nekim lošim potezima bivših administracija. Pri tome ću samo reći da izmještanje specijalistike iz doma zdravlja je nešto što je bio krucijalno pogrešno. Isto tako, često spominjemo nedostatak liječnika, poglavito primarnoj zdravstvenoj zaštiti, što je evidentno i što priznaje. No posljedica je to nedovoljnog raspisivanja specijalizacije u datom trenutku. Svjesni smo, dakle, posljedica naših promjena i u budućnosti. Mi smo mišljenja da je, dakle, potrebno zaokružiti taj proces razmišljenja, imati jasnu viziju što želimo napraviti, ali u svakom segmentu zdravstvene zaštite. Ne možete mijenjati primarnu zdravstvenu zaštitu i pri tome očekivati da se te promjene neće reflektirati na ostale nivoe zdravstvene zaštite, sekundarnu i tercijalnu. Isto tako, nemoguće mijenjati tercijalnu zaštitu, ne uzrokujući tome promjene u pogledu sekundarne i primarne zdravstvene zaštite. Stoga, od početka smo se trudili dati jedan sveobuhvatni koncept promjene zdravstvenog sustava. U ovom slajdu, kao određeni prikaz koliko je to kompleksan i zahtjevan posao, vam stoji ova pravna regulativa u smislu izmjena zakona, podzakonskih akata, pravilnika, drugih propisa koja nas čeka nakon prvog koraka, a to je izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti i izmjena zakona o obveznom osiguranju. To je prva poluga i prvi korak u samoj reformi, međutim, nakon toga je dugotrajan put i proces usklađivanja pravne regulative sa onim što želimo postići u zdravstvenom sustavu. Kada govorimo o općim ciljevima reforme, on je jedan jedini i najvažniji, a to je održiv zdravstveni sustav sa pacijentom u središtu. Međutim, da sad skratim dilemu, zadatak reforme je jačanje javnog zdravstvenog sustava. Nadalje, i to je razlog zašto je ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo tu s nama, želimo promijeniti paradigmu. U ovom trenutku, kao društvo, kao zdravstvo, orijentirani smo više prema liječenju, sofisticiranom liječenju terminalnih faza bolesti, što nikako nije dobro. U onim fazama bolesti koje su na neki način uzmakle, podmakloj fazi, rezultati liječenja nisu dobri, a trošak je enorm. Stoga želim da nasljeđe ove administracije bude okretanje prema preventivi, prema ranom otkrivanju bolesti. O tome će nešto više kasnije reći i profesor Capak. Nadalje, reorganizacija bolničkog sustava. Broj bolnica od 62 opće, županijske, specijalne bolnice, bolničkih centara, klinika, je jednostavno na naš broj stanovnika od nešto malo manje od 4 miliona preveliki. Znači, bolnički zdravstveni sustav trebamo reorganizirati, trebamo uvesti kategorizaciju zdravstvenih ustanova, trebamo ih funkcionalno integrirati. Imamo niz mjera koje su usmjerene na to područje. Moramo postići konsenzus oko, kao što sam već rekao, općih i specifičnih naših ciljeva. Moramo po mogućnosti pronaći i kompromisna rješenja oko pojedinih pitanja ukoliko ono postoji. Pri tome, odgovorno vam tvrdim da ova administracija pozorno sluša
sve vaše kritike, ali utemeljene kritike sa argumentiranim elementima koji bi unaprijedili sustav. Upravo tome i služi e-savjetovanje u kojem se u ovom trenutku nalaze naši organski zakon. I upravo zato smo pozvali ovu presicu. Mi smo svoje prezentirali, ova administracija je iznjedrila jedan koncept, ali nećemo se libiti prihvatiti nekakvu i kritiku i argumentaciju i poboljšanje našeg sustava. Apsolutno ne. Ali da ponovim, bez zajedništva nema ni reforme. Da je ovo lako napraviti, već bi bilo napravljeno. Međutim, mislim da nam polako svima vrijeme ističe, a poglavito vrijeme ističe našim pacijentima. Izvana, naravno, svi građani imaju pravo na svoje viđenje zdravstvenog sustava u okviru svojih želja, potreba, očekivanja. Međutim, iznutra, mi zdravstveni profesionalci i oni koji su u poziciji donošenja odluka odlučujemo u skladu sa dostupnim resursima i mogućnostima. I to vam je iznimno važno. Nismo željeli da ova reforma bude samo lista dobrih želja, neprovedivih dobrih želja. A najbolji put da nešto postane neprovedivo je da nije utemeljeno na realnim mogućnostima. Stoga smo dobro dijagnosticirali trenutno stanje, sagledali sve, kao što sam rekao, i prednosti kojih naravno ima i nedostatke i nastojali iznjediti određeni koncept.